Američke federalne vlasti izvijestile su kako je putnik zrakoplova koji je remetio red za vrijeme leta i koji je zbog toga izbačen i uhićen, danas oslobođen, te protiv njega neće biti podignuta optužnica. FBI tvrdi kako muškarac koji je remetio red nije povezan s terorističkim ili bilo kakvim drugim ekstremnim skupinama. Vlasti su izvijestile kako je zrakoplov ipak sletio prije no što je trebalo zbog mjera sigurnosti. Iz glasnogovorništva američke zrakoplovne službe kažu kako putnik nije želio surađivati s posadom, no nisu naveli detalje o događaju koji se jučer zbio u zrakoplovu na letu 39. Avion je prevozio 231 putnika i 10 članova posade. Nakon incidenta zrakoplov je sletio u Portlandu i gdje je izveden nemirni putnik. Protiv njega nije pokrenuta kaznena prijava. Akcija je sprovedena u skladu s novim pojačanim mjerama sigurnosti koje su nastupile nakon što je Nigerijac pokušao eksplozivom raznijeti zrakoplov.